kao što možete vidjeti, infracrveni termometar. I pozdrav youtuberi, u današnjem klipu infrared termometar. Znači, danas sam se baš na snimu ovih klipova. O, lijepo izgleda. Lijepo, lijepo. Cijel je nekako... A plastičan je li baš? O, lijepo leži u ruci. Moram priznat da izgleda prilično fino. Moram priznati da baš lijepo izgleda i odlično, baš odlično leži u ruci. I ima neku završnu obradu, nije obična plastika, baš je nekako fin. Pozadinsko osvjetljenje, znači lijepo je, lijep je pregledan. I ima više točkica, kao da je Terminator, da. Uglavnom, koristio sam do sad infracrvene termometre što sam uzimao preko eBay-a i nisu upola ovako dobri bili. Pa da vidimo koje funkcije on ima. Znači, stupnjevi ili Fahrenheiti. Vjerojatno krene zviždak kad je temperatura niža od ovoga, sad ću probati baš u frižderu. I evo da se i vi uvjerite. Evo ga, 3 stupnja. To je dobro. Sad ćemo vidjeti kako to ide. Tako. Temperatura mineralne. Poprilično hladno. Evo kako mjeri tekućine. Može. Znači 3,6. 3,5. A ništa. Moramo probati. Trnu zubi, tu smo neđe. No, vratimo se mi na naš zadatak, odnosno funkcije ovoga termometra. Znači, ovo je malo komplicirano. Znači, držite mjernu tipku, to odnosno ovu zapaljenje, i usmjerite laserski prilog, dobro. Znači, nešto držimo. I pritisnemo tipku 11, zato uzmemo kao referencijalnu vrijednost. Ok. I sad ako imamo nešto toplje od toga, treba bi pocrveniti. Ne. Ako imamo nešto hladnije, treba bi poplaviti. Ne. E, nešto sam zeznao. Mislim da sam saznao, znači upalimo njega. Odaberemo neku temperaturu koja će nam biti kao zadana. Stisnemo desno i sad nešto ako je toplije ide crveno. Ili ako je hladnije ide plavo. Koja fora. A ovdje stavljate koji zadani opseg. Će biti kao normalno. Znači pola stupnja, 3 stupnja ili 5,5. Evo da vidimo recimo pola stupnja. Evo vidite, hladno. Toplo. Znači 5,5 stupnjeva, evo, hladno, i toplo. Da, nije neka fora, ali dobro. I evo koji slučaj, baš mi je preruci ovaj digitalni termometar sa eBay-a. Tu možete vidjeti razliku. Koliko ovaj iz Lidla ljepši dizajnom. Kad nisu baš nešto ni točni. Uglavnom, ako niste znali, znači kako se više udaljavate od točke mjerenja, tako je ta točka mjerenja sve veća i veća. Ovaj uvijek govori manje nego ovaj drugi, prova za okrenu mjesta, to nema veze s tim, ali dobro, nije ga ustupanje.
I eto ga, to je bilo to za ovaj klip. Pozdrav! You would not